Evo, zahvaljujem poštovane dame i gospoda. Vidjeli ste danas da je kolegica zastupnica Anka Mrak-Taritaš imala tiskovnu konferenciju na kojoj je predstavila svoj prijedlog zakona o izmjenama Zakona o socijalnoj skrbi. On se odnosi na članak zakona koji regulira status roditelja njegovatelja, odnosno njegovatelja, te ona predlaže da se nakon smrti djeteta s teškoćama u razvoju ili osobe s invaliditetom status roditelju njegovatelju produži za još 6 mjeseci. O tom smo već nekoliko puta razgovarali kod svake izmjene Zakona o socijalnoj skrbi, a evo i nedavno kod prijedloga Zakona o osobnoj asistenciji koji će vrlo skoro doći nama ovdje na naše klupe. To što kolegica predlaže i što neke udruge osoba s invaliditetom traže da se status produži za 6 mjeseci, moram reći da nije realno. Moram reći da je Vlada Republike Hrvatske na sve moguće načine pokušala olakšati, rekla bih, status roditeljima, njegovateljima, i to na način da, evo, nedavno se je mijenjao Zakon o socijalnoj skrbi gdje se pravo roditelju, njegovatelju isplaćuje od onog dana kada su predali zahtjev, a ne više od dana izvršnosti rješenja. To je jedna od olakšica koja im se omogućila. Nažalost, nakon smrti djeteta s teškoćama u razvoju ili osobe s invaliditetom, prestaje svrha. To, nažalost, moramo tako reći, ali roditelj, njegovatelj ne ostaje bez ikakvih prava. Dakle, roditelj, njegovatelj se tada može, odnosno treba prijaviti na Hrvatski zavod za zapošljavanje i ostvaruje naknadu sa zavoda. Dakle, ne ostaje bez financijskih sredstava. Jednako tako, svi centri za socijalnu skrb dobili su naputak i upućuju roditelje i njegovatelje da u takvom slučaju, kada im umre dijete, mogu ostvariti pravo na jednokratnu novčanu naknadu. Još ono što roditelji i njegovatelji žele, a to je da uz status koji ostvaruju, mogu ostvariti i status za dijete, da dijete dobije osobnog asistenta. Moram reći da i to nije realna opcija, zato što osobni asistent mora biti dostupan onim osobama s invaliditetom ili djeci s teškoćama u razvoju koji se mogu uključiti u zajednicu. Sasvim sigurno da roditeljima, njegovateljima treba neka pomoć, ali to nije realno očekivati u obliku osobne asistencije. Ministarstvo resorno i ministar Marin Piletić ovih dana razgovara o tome na koji način riješiti i taj problem, te će u skorije vrijeme biti poznato kako će se i taj problem riješiti, da li u obliku programa Zaželi, moguće, jer to bi bilo realno. Nadalje, usluge će pružati i ustanove socijalne skrbi, dakle, njima će biti omogućeno da, ovisno o potrebi, 2-3 dana u tjednu dobiju pomoć kako bi oni mogli olakšati sebi i kako bi oni mogli naći vremena za sebe. Evo, mislim da sam detaljno pojasnila, te da će roditelji, njegovatelji ostvarivati svoje pravo
sukladno propisima o tržištu rada, a Centri za socijalni rad će i dalje omogućavati da oni mogu ostvariti pravo na jednokratnu novčanu naknadu i ono što je interes Vlade Republike Hrvatske, resornog ministarstva, a i moj kao zastupnica koja puno razgovara sa roditeljima, njegovateljima i općenito sa osobama s invaliditetom o tom problemu, je da se svaki roditelj, njegovatelj, kad mu se tako nešto dogodi, što prije uključi u svijet rada, jer to je najbolji lijek. Moramo znati da imamo i onih roditelja koji imaju jedno i više teško bolesne djece, ali ne ostvaruju status, nisu se odlučili za status roditelja njegovatelja, već rade na pola radnog vremena. Kad njima umre dijete, oni sukladno tome koliko im poslodavac omogući sukladno kolektivnom ugovoru, to je negdje 5 dana, iskoriste tih 5 dana za smrt djeteta i nakon toga idu odmah raditi. Dakle, imamo slučajeva gdje je žena koja vozi tramvaj izgubila dijete i nakon 5 dana uključila se u svijet rada, počela je raditi jer je tako lakše izliječila svoju bol. Naravno, nikad ne zaborave i moramo poštivati i ono vrijeme žalovanja, ali svijet rada je ono što može pomoći svakom čovjeku da što lakše preboli gubitak. Naravno, sukladno, moram još i to reći, da sukladno Zakonu o socijalnoj skrbi svako dijete čiji roditelj ima status roditelja njegovatelja ostvaruje pravo i na osobnu invalidninu i također ostvaruje pravo za ugroženog kupca od onih 500 kuna s kojim mogu platiti grijanje i struju. Vi ste svi čuli da Vlada priprema nove mjere koje bi trebale stupiti na snagu 1. travnja i ono što evo sad znamo da će se ovaj institut za ugroženog kupca od 500 kuna koliko sada iznosi ta naknada produžiti još za narednu godinu dana. Temeljem svega ovoga što sam rekla, mislim da možemo svi zaključiti da je Vlada Republike Hrvatske doista partner i udrugama osoba s invaliditetom i samim osobama s invaliditetom, a i roditeljima djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom koji ostvaruju status. Mislim da će se ovaj, ajmo reći, problem koji s vremena na vrijeme u javnosti izađe na vidjelo, da će se riješiti na način kroz ovu godinu dana, jer Vlada priprema izmjene Zakona o socijalnoj skrbi, pa još ćemo o tome razgovarati i vidjeti da li postoji bilo kakva mogućnost da se roditeljima, njegovateljima produži taj status za možda neko kraće vrijeme i onda da nastavi koristiti prava sukladno propisima o tržištu rada. Za sada to je ovako i mislim da nisu ničim zakinuti. Evo, hvala vam lijepo.